Zdravlje ili život nemaju cijenu. Često, kada nam je to najpotrebnije, nalazimo se pred izazovom gdje otići, odnosno kod koga se liječiti i tko nam može pomoći najbolje. I to što prije. Neke od zdravstvenih institucija u posljednjim godinama iskristalizirali su se kao najbolje u Hrvatskoj, ali i regiji, pa čak i u svijetu. Sveta Katarina tako čak 40% svojih klijenata pronalazi u inozemstvu. Pa gledajte, statistike govore da stanovništvo globalno sve više stari i da će potrebe za medicinskom skrbi biti puno veće i puno šire zato što su liste čekanja ne samo u Hrvatskoj, nego i to specifičnosti drugih zemalja. A cijene medicinskih usluga u zapadnoeuropskim zemljama, pa tako i u Americi, su bitno, bitno veće nego u Hrvatskoj uz istu kvalitetu. Vi sami znate da naši medicinski fakulteti imaju izvrsnu edukaciju, mi praktički puno liječnika ima i međunarodnu reputaciju i to daje jednu snagu Hrvatskoj kao zdravstvenoj destinaciji. Hrvatska ima veliki potencijal u medicinskom turizmu i mislim da tu priču treba graditi. Uz pomoć države treba brendirati destinaciju puno više, jer u konačnici efekti turizma vam nisu samo sunce i more, nego oni moraju biti puno širi, a ja bih rekla temeljeni na znanju. To vam daje onda potpuno jednu drugu pozicioniranje Hrvatske na međunarodnom tržištu. Moto im je jednostavan. Nema čekanja, nema odgađanja, samo prava terapija odmah, najmodernija dijagnostika i oprema, vrhunski tim stručnjaka, najmodernije metode i individualni pristup. To osjeti i klijenti koji dolaze iz cijelog svijeta. I decided to come here because the reputation was quite very good internationally. I actually living in Thailand, but I'm from Switzerland, so I looked at several options where I could do my hip replacement. Then I decided to come to Zagreb because of the reputation and it was fantastic. Ova specijalna bolnica je partner i Hrvatskog nogometnog saveza, pa nije rijetko sresti nekog od vrhunskih naših sportaša koji rade dijagnostiku upravo ovdje. Mi kao sportaši dosta koristimo različite centre, različite bolnice, ali moram reći da u specijalnoj bolnici Sveta Katarina se osjećam najugodnije kad dođem, zato što i na jednom mjestu praktički imaš sve, od dijagnostike do svega i povlačiti paralele uvijek nezahvalno, ali moje osobno iskustvo sa bolnicom je fenomenalno. Većinom sam tu radio samo preglede. Iako mnogi osjećaju probleme s nedostatkom radne snage, u Svetoj Katarini uspijevaju okupiti najbolje domaće timove. Ti ljudi su najveća vrijednost. Možete imati sjajne opremu, možete imati super ideje, ako nemate ljude koji će realizirati te ideje, ne možete ništa. Znači, ljudi su najveća kategorija, mi zajedno funkcioniramo tako da smo jedna velika obitelj, svako pomaže svakom i uvijek stojimo na dispoziciji. Ljude treba čuvati i ulagati u njih, to je moja poruka i svima ostalima u Hrvatskoj kako ih zadržati.